Glava 38. Tada odgovori Gospod Jobu iz vihora i reče: Ko je to što zamračuje savjet riječima nerazumno? Opaši se sada kao čovjek, ja ću te pitati, a ti mi kazuj. Gdje si bio kad ja osnivah zemlju? Kaži ako si razuman. Ko joj je odredio mjere, znaš li? Ili ko je rastegao uže preko nje? Na čem su podnožja njezina uglavljena? Ili kojoj je metnuo kamen ugaoni? Kad pjevahu zajedno zvijezde jutarnje i svi sinovi Božji klikovahu? Ili ko je zatvorio more vratima kad kao iz utrobe izide? Kad ga odjeh oblakom i povih tamom? Kad postavih nanj uredbu svoju i metnuh mu prijevornice i vrata i rekoh: Dovde ćeš dolaziti, a dalje nećeš, i tu će se ustavljati ponositi valovi tvoji. Jesi li svoga vijeka zapovjedio jutru, pokazao zori mjesto njezino, da se uhvati zemlji za krajeve i da se rastjeraju s nje bezbožnici, da se ona promijeni kao blato pečatno, a oni da stoje kao haljina, da se oduzme bezbožnicima svjetlost njihova i ruka podignuta da se slomi? Jesi li dolazio do dubina morskih i do dnu propasti jesi li hodio? Jesu li ti se otvarala vrata smrtna i vrata sjena smrtnoga jesi li vidio? Jesi li sagledao širinu zemaljsku? Kaži ako znaš sve to. Koji je put k stanu svjetlosti i gdje je mjesto tami? Da bi je uzeo i odveo do međe njezine i znao staze k domu njezinu. Znaš ti, jer si se onda rodio i broj je dana tvoj velik. Jesi li ulazio u riznice šnježne ili riznice gradne jesi li vidio, koje čuvam za vrijeme nevolje, za dan boja i rata? Kojim se putem dijeli svjetlost i ustoka se razilazi po zemlji? Ko je razdijelio jazove povodnju i put svjetlici gromovnoj, da bi išao dašt na zemlju gdje nema nikoga i na pustinju gdje nema čovjeka, da napoji pusta i nerodna mjesta i učini da raste trava zelena? Ima li dašt oca? Ili ko je rodio kaplje rosne? Iz čije je utrobe izišao led? I ko je rodio slanu nebesku, da se vode skrivaju i postaju kao kamen i krajevi propasti srastaju? Možeš li svezati miline vlašićima ili svezu štapima razriješiti? Možeš li izvesti južne zvijezde na vrijeme ili kola sa zvijezdama njihovim hoćeš li voditi? Znaš li red nebeski? Možeš li ti uređivati vladu njegovu na zemlji? Možeš li dignuti glas svoj do oblaka da bi te mnoštvo vode pokrilo? Možeš li pustiti munje da idu i da ti reku: Evo nas? Ko je metnuo čovjeku u srce mudrost? Ili ko je dao duši razum? Ko će izbrojiti oblake mudrošću i mjehove nebeske? Ko će izliti da se raskvašen prah zgusne i grude da se slijepe?